Ovo je osoba koja je danas u 10 sati i 35 minuta ispalila hice i ranila bivšeg načelnika odjeljenja za organizovani kriminal Predraga Šukovića. Njen identitet je i dalje nepoznat, zbog čega policija poziva sve građane da ukoliko prepoznaju ili primijete osobu sa fotografija, to prijave. Do ovih fotografija policija je došla izuzimajući video zapise sa kamera, koje se nalaze na lokacijama u pravcu bjegstva lica koje je izvršilo ovo krivično djelo, a na kojima je, kako vjerujemo, upravo zabilježeno to lice, odnosno izvršilac krivičnog djela. Također skinuti su i videozapisi sa videokamera na lokacijama koje se nalaze od mjesta događaja u pravcu bjegstva izvršioca krivičnog djela, na kojima je, kako vjerujemo, snimljen izvršilac. Pucnjava se dogodila usred bijela dana na očigled gostiju obližnjeg kafića. Sve je trajalo nekoliko desetina sekundi. Nepoznata osoba prišla je Šukoviću kod galerije Miki i spalila u pravcu njegovih nogu nekoliko hitaca, a potom pobjegla. Ranjenog Šukovića dvojica muškaraca ubacila su u prvo taksi vozilo koje je naišlo. Taksista koji je dovezao Šukovića do bolnice zbog šoka nije želio javno da govori. Kratko nam je kazao da su mu ti muškarci rekli da povrijeđenog vozi do kliničkog centra, te da je on tokom vožnje pričao sa njim kako ne bi izgubio svijest. Dodao je i da je bio svjestan kada ga je iz vozila preuzelo osoblje urgentnog centra. Iz kliničkog centra nam je potvrđeno da Šuković nije životno ugrožen. Radi se o prostrijelim ranama objena nadkoljenice i desne potkoljenice, bez povreda koštanih struktura i neurovaskularnih struktura. On je zadržan na dalje liječenje u Centar za vaskularnu hirurgiju i za sada je stabilan i van životne opasnosti. Nakon hitaca ispaljenih u Šukovića odmah su svi bili tu, počev od šefa podgoričke policije Jovice Rečevića do njegovih zamjenika i tužioca Željka Tomkovića. O tome šta se danas dešavalo u Njegoševoj ulici niko ne želi da priča. Baš kao i uvijek kada je riječ o ovakvim slučajevima, rijetki su očevici koji žele reći šta su vidjeli i čuli. Sad sam preminuo došao, ja ne znam što se dogodilo. Od pomoći. Lokala vašeg saznali šta je bilo? Ništa, on je bio unutra, samo je čuo valjda da se nešto desilo, ne znam, ništa ne vidi. Šta vidjeli ili čuli? Ne, ništa nisam vidjeli. O tome šta je vidio, nakratko smo uspjeli da razgovaramo i sa povrijeđenim Šukovićem. Njega od momenta dovoženja u urgentni blok čuvaju policijski službenici. I pored jakih bolova koje je imao, uspio je kratko da nam kaže da je namjeravao da sa prijateljem popije kafu i da je osobu koja je pucala u njega primijetio tek nakon što je ranjen. Lik mu, kako kaže, nije vidio jer se u tom trenutku nalazio nekih 15 metara od njega okrenut leđima. Hici u policajca izazvali su oštre osude. Najoštrija je stigla od njegovih kolega. Svaki napad na pripadnika policije smatramo napadom na upravu policije MUP-a, institucije sistema i državu uopšte. Policija će preuzeti sve zakonom propisane mjere i radnje kako bi identifikovala odgovorno lice, lišila ga slobode i privela ga licu pravde zbog teškog krivičnog djela učinjenog na štetu naše kolege. Ovakvi događaji po ocjeni glavnog specijalnog tužioca dokaz su da su ugrožene osnovne vrijednosti društva. Da li taj čovjek što je sad na ulicu ranjen se bavio nekim kriminalom? Nije, on je policajac, on se borio protiv organizovanog kriminala. I zašto je? Zato što je vjerovao pravdi. I zato svi treba tome da se saberemo. Ako neko misli da može da sjedi ovako po terasa, po kafića i da jedan organ, kako je tužilaštvo, obavi posao čitav, ne može. Ministar unutrašnjih poslova očekuje da će uprava policije, tužilaštvo i vlada Crne Gore zati da ocijene ozbiljnost događaja. Dobio sam poruku, bio sam na sjednici vlade, da je ranjen gospodin Predrag Šuković. Sasvim sigurno nešto što treba da nas zabrine sve, sasvim sigurno nešto što nećemo očutati. Kad završim ovu sjednicu, ono što je moja nadležnost, ja ću ispoštovati. Nadam se da te rane nisu opasne po život i nadam se da ću dobiti priliku da razgovaram sa gospodinom Šukovićem i danas tokom dana. Podsjećamo, Šuković je prije godinu dana optužio predsjednika vlade Duška Markovića i bivšeg direktora uprave policije Veselina Veljovića da mu se svete zbog istraga šverca cigara u Mojkovcu, ali su njih dvojica to demantovali. Šuković je krajem juna ove godine osuđen uslovno na 3 mjeseca zatvora u trajanju od godinu zbog prijetnji potpredsjedniku vlade Dušku Markoviću.